bio obrt Kravata Zagreb je počeo za radom davne 1950. godine, znači do danas skoro 67 godina tradicije u proizvodnji kravata. Znači familijarna tradicija obrta, specifičan način izrade je ručno šivanje. Jedini koji to u Hrvatskoj imamo i kao najstariji proizvođači kravata, a ujedno i najstariji obrt kravata u Radićevoj ulici. Mi unatoč teškoćama, krizama, raznima, uspjeli smo zadržati obrt koji još uvijek proizvodi, funkcionira zahvaljujući obiteljskom trudu i trudu naših djelatnika obrta. Početak našeg obrta Kravata Zagreb je osnovala moja teta od mog tate sestra. I to je, znači, obiteljski, tradicija je bilo šivanje, spajanje, krojenje, nabavka tkanina, odabir uzoraka. Sve skupa se je razvijalo godinama kako se teče više rada, više se uči i uči se do danas. Znači, i danas još neke stvari treba učiti. Učiti kod toga, unutar što kravata izgleda kao jedan jednostavan proizvod muške odjeće, međutim nije baš tako, pogotovo kod ručnog rada.